Sam naziv vam govori da je to hitni prijem. Znači, svi pacijenti koji dolaze u tu ambulantu hitnog prijema moraju biti hitni pacijenti. Znači, drugi pacijenti koji trebaju nekakvu skrb ili pregled mogu to obaviti kod svog liječnika. Znači, ambulanta opće prakse i dalje radi, a u bolničkom krugu, subotom i nedjeljom imate ambulantu opće prakse. Znači, ako pacijent ima neke kronične probleme koje nisu uspjeli riješiti tijekom tjedna, a to mogu obaviti u ambulanti opće prakse koja se nalazi u bolničkom krugu. A ovdje nek dođu samo pacijenti koji su hitni. Jer kod prijema, odnosno trijaži na hitnom bolničkom prijemu, pacijenti se gledaju po stupnju hitnosti, a ne po trenutku dolaska, tako da se može dogoditi ako pacijent dođe zbog nekakve problema koje ne zahtijevaju hitni pregled, mogu čekati i satima za svoj pregled, jer velim hitni pacijenti idu prvi, a oni po stupnju hitnosti kasnije mogu nakon par sati doći na pregled. Tako da, ako bude i previše pacijenata, preopterećit će se sustav i neće se moći pogledati na vrijeme, a pogotovo ako dođe 2-3 hitna, zato molim da građanstvo shvati da to nije ambulanta opće prakse. To je ambulanta u kojoj pacijenti dolaze zbog hitnih stanja koje mora biti promptno zbrinuti i dijagnostički i terapijski.